moram se posebno zahvaliti tvrtci Elektron koja nas je u stvari i potaknula na ovo sve da učinimo. Naravno tvrtci Prvomajska i TAS Hrvatska koja je proizvođač prve punionice u Republici Hrvatskoj. To je jedna stara hrvatska tvrtka koja je evo sa novim proizvodima i sa svojih oko 170 zaposlenih, ako sam u pravu, direktore, evo započinje jednu novu proizvodnju, tehnološki naprednu, i nadamo se da će taj proizvod zaživjeti u cijeloj Hrvatskoj i da ćete nastaviti sa ugradnjom po svim ostalim gradovima u Republici Hrvatskoj. Zahvaljujem se još svima koji su učestvovali u gradnji, u montaži i u projektu da bi punionica zaživjela. Evo, hvala vam lijepo i nadam se da će naši građani, mediji će to dobro prenijeti, čuti i da će krenuti sa kupnjom električnih vozila. A i turisti koji će na kartu položaj punionice da će navraćati kod nas.